Više učenika reklo je da su čuli i vidjeli kako gestikulirate prema drugim učenicima i komentirate njihova tijela. O moj Bože. U ožujku 2019. 49-godišnja učenica Julio Soto rekla je prijateljima da ju je učitelj neprimjereno dodirivao mjesec ranije. Njezini prijatelji su tada prijavili incident školskom službeniku. Julio Soto je učenicu odveo sa sata tjelesnog i vratio je u učionicu navodno da ispravi ranije pisani test. Dok su bili sami, Julio Soto joj je dodirnuo prsa. Istrage je otkrila još nekoliko žrtava koje je Julio Soto također zlostavljao. Na videu koju je objavio ured šerifa vidi se trenutak privođenja Julija Sota. Roditelji iz Castle Creeka danas su ranije primili telefonski poziv u kojem im je objašnjena situacija. Evo dijela tog poziva. Željela sam vas obavijestiti da je jedan od naših učitelja stavljen na administrativni dopust zbog neprimjerenog ponašanja. Ne mogu komentirati pitanja zaposlenika. Kada postoji bilo kakva prijava o neprimjerenom ponašanju, školski okrug provodi temeljitu internu istragu. Obično vodite 3 ili 4 djece. Što se ovaj put dogodilo? Ovaj put bila je sama, pitala me jer je bila zabrinuta za petak kad si upoznao njezinu mamu i sve ostalo. I rekao sam u redu, znaš, nisam ni razmišljao, samo sam pitao zašto. Pa, ako ćeš povesti žensku učenicu u svoju učionicu, nisi pomislio biti kao, daj da samo uzmem nju. I iskreno samo sam htio da ona završi svoj posao, da je uzmem i onda se vratim na posebne sate. I unosim ocjene. Znaš, kao što sam rekao, to je moja greška. Ne, ona je na udaljenijoj točki. Ali ona je okrenuta prema meni. Tako da ako me pozove, mogu je pogledati bez da priđem. Još unosim ocjene na računalu. Jesi li joj prišao dok je sjedila za svojim kidni stolom u obliku slova U? Ne, sve dok nije spomenula zapešće ili ruku. I što je rekla o svojoj ruci? Da je počela plakati i onda se počela žaliti na ruku. Ja sam rekao, znaš, rekla si da si dobro. A ona kaže, pa ne boli me. Prišao sam i pitao, mogu li ti dotaknuti ruku? I ona je rekla da. Držao sam je jednom rukom ovdje, drugom tamo. Ovdje, pa. Pogledao sam to, kao boli li te zapiš? A ona kaže, ne, nije mi zapišet. Rekao sam, pa sam pokazao ovako, rekao sam, boli li te podlaktica? A ona je rekla, da, tu me boli. Rekao sam, pa, jesi li rekla mami i tati? A ona kaže, da. Onda sam pitao što su mama i tata rekli. Ona kaže, ništa. Je li bila ona jedina u učionici s tobom u to vrijeme? Inače vodiš djecu u učionicu? Ne, i to je ono što sam govorio njima, inače pokušavam uzeti nekoliko djece i jednostavno je bilo je samo. Je li to pravilo, uobičajena praksa ili nešto drugo? To je vjerojatno uobičajeno, ne znam, siguran sam da je negdje zapisano. Ako vraćaš sjedenje u svoj razred, uvijek dovedeš. Ako je tamo još jedna odrasla osoba ili ako nije odrasla osoba, onda bi trebao povesti nekoliko djece. A zašto nisi tog dana? Nisam ni razmišljao. I zato sam rekao, To je moja greška, ja ću to riješiti. Ako dobijem izvještaj iz škole, to je u redu. Sve što sam pokušavao je, znao sam da dolazi, samo sam htio da to obavi i to je bilo to. Dakle, znači doveo si je samo zbog posla, točno. Točno, da. Što je to na tvojim vratima? Izgleda kao crna navlaka. Čemu to služi? To je za zaštitu od napadača. Obično li ti držiš navučenu? Uvijek je podignuta. U redu, uvijek je podignuta? Da, osim ako nemamo glumački kanal ili kad se djeca igraju s njim poslije škole. Zato što su to samo kazete. Istražitelji pokušavaju utvrditi zašto je Soto odlučio biti sam u sobi s jednim učenikom. Čak i ako škola nije imala pravilo o tome, to jednostavno nije dobra praksa općenito. Soto je to znao. Detalj o prekrivanju vrata također je sumnjiv. To izgleda kao da je Soto pokušavao spriječiti bilo koga da vidi što se događa u učionici. Držiš svoje gore recimo za vrijeme svog planiranja kad ne želiš da te itko ometa, pa su tvoja vrata uvijek zatvorena. Da. Ima li razloga za spuštanje toga dana? Kao što rekoh, drži se samo ljepljivom krep trakom. Dakle, ako ste u učionici s učenikom i vi primijetite da ne radi, biste li to popravili? Da, definitivno. Niste primijetili da ne radi? Ne, to je trebalo biti isključeno. Sada ću nešto pojasniti. Rekao si kad ste otišli dolje u park, odnosno ne u park nego na košarkaške terene, je li tako? Da. To je za specijalce. Za specijalce, da, ali... Dolje za specijalce, zalijepljena za tebe kao Blue, stalno te pratila. Stajala na jednom mjestu, samo je stajala tamo. U redu, stajala je na jednom mjestu. Koliko dugo?
nekoliko minuta dok nije došao trener. Pregledao sam školski video tog dana. U redu. Prvo, bila je u remenu. Bila je u remenu i sjedila je na klupi. Sjedila je na klupi pored jednog dječaka. Ne znam tko je on, ali ona je sjedila na... Tog srijede. Ne. Ne, doslovno ti kažem, reći ću ti što sam vidio. Tvoj. Videu. Sjedila je na klupi s onim malim dječakom. Imala je povez na ruci, imala je traku oko kose. Imala je veliki rep. Vidim te kako dolaziš s razredom. Tvoj razred sjedi, ti samo malo šetaš okolo, a onda odeš ravno do nje. Imate neki razgovor, ne znam o čemu ste razgovarali. Nakon razgovora ona ustaje. Vas dvoje se penjete tim stubištem. Bočnim stubištem. Da. Penjite se uz Kirila, nastavite do drugog kata. Da. Imala je povez na ruci. Ne sjećam se poveza, da, znao sam da je to bilo tjedan prije. Imala je povez na ruci tog dana. Imala je potpuno zamotanu ruku s povezom. Sjećaš li se teme vašeg razgovora tog dana? Ne. Mama. Vjerojatno mama. Vjerojatno mama. Kad ste vi došli do učionice, ako je imala remen, zašto bi joj ruka bila izvan remena? Jer ga je skinula tjedan ranije. Više puta sam vikao na nju. Pa ona... Bi ga skinula. Da. Da je ona skinula to na stol ili... Nisam. I kažem ti istinu, ne sjećam se toga. U redu. Ne znaš koji dio? Onoga što si mi upravo rekao. Ne sjećaš se da je imala remen za ruku? Ne tog dana. Sjećaš li se nesreće tog ponedjeljka? Nesreća? Nesreća koja joj se dogodila zbog koje je završila ovako. Ne, to je bilo tijekom te drame, na satu drame. U redu, dakle to je bilo Njezina drama? nastava? Da. Te bi utorak bila na vašoj nastavi. Jeste li primijetili remenku? Mislio sam da je to bilo tjedan ranije. U redu, pa to je tjedan oko mogućeg 13. veljače. U redu. 13. veljače, što bi bila ta srijeda. U redu. Rekli ste da je prije specijala ostala gore na minutu. Razgovarali ste? Pitala je može li doći na vaš sat. Zatim je s vama sišla u prostor za specijale. Tako. I onda se vratila gore? Tako. Video ne prikazuje kako ona silazi s tobom, već je već dolje dok ti silaziš s razredom. Ne tog istog dana. Pričekaj jer ne želim. Ne želim da krenemo putem s kojeg se ne možemo vratiti. I gledala sam isti video koji moj partner govori, ali imamo dvije različite osobe koje ga gledaju. Isti video. I prikazuje njezin razred već dolje, a ona sjedi na klupi u redu, razgovara s drugom učenicom. Silaziš sa svojim razredom i prilaziš joj na klupi. Sjećaš se da si je odvela u učionicu da radi i sjećaš se posebnih detalja o njezinoj ruci. Boljela ju je ruka i prišla si joj i rekla, daj da vidim, i dodirivala si joj ruku. Bila si jako brižna. Zašto? Ja? Ako se sjećaš tih specifičnih detalja, ne razumijem zašto se ne možeš sjetiti detalja o remenu, jer... To bi... Objasnilo zašto ju je ruka boljela. Kad sam stigao na njezinoj ruci nije bilo ničega. Čak i bez te marame ruka bi joj bila zamotana. Zapravo ruka je bila... Ali bila je gola. U ovom videu njezina ruka nije bila sasvim... Tako je, ali kad je došla u učionicu bila je gola. Morala je to skinuti dok je bila s tobom, jer na snimci ti ideš ispred nje i obilaziš stepenice. Ovo su stepenice, zar ne? Znaš, kako ulaziš u vrata, znaš? Moraš se okrenuti, zar ne? Popneš se uz stepenice, ona je s lijeve strane, ruka joj potpuno u remenu. Vidim je kako prolazi kraj videa s remenom na ruci. Ti nastavljaš hodati gore s desne strane, a ona s lijeve. U redu. Imala je remen vrlo prepoznatljivo. Tako je. Nakon što ste je dodirnuli za ruku u učionici, jeste li tog dana imali još kontakte s njom? To je to, jer nakon što je to rekla počela je plakati i zato sam joj postavio ta pitanja. Rekao sam, ako te i nakon posebnih aktivnosti ruka boli, javi mi. Ako te to i dalje muči poslijepodne u učionici i nisi ništa poduzeo, javi mi pa ću te poslati medicinskoj sestri. Soto se ne sjeća upečatljivih detalja poput remena na djevojčinoj ruci, ali može doslovno citirati njihov razgovor. Istražitelji mu ukazuju na neskladnost kako bi pokazali da laganje nema smisla. Vraćam se do svog stola i nastavljam unositi ocjene. Ako sam učenik u vašem razredu i dođem do vas i kažem vam da me boli ruka i počnem plakati, što biste učinili?
Ne tada, već prije škole. Medicinska sestra još nije stigla, pa kažem sjedni. Tijekom posebnih sati sam u vašoj učionici, boli me ruka i plaćem. Što biste učinili? Rekao sam da ću im dati izbor žele li kod medicinske sestre. Ako kažu da ili ne, onda ih šaljem sestri. Ako kažu ne, Onda ne. ne pokušavate stupiti u kontakt s roditeljima da ih obavijestite. Pa roditelj već zna. To vam govori učenik. Točno. Ali ne znamo, zna li roditelj? To je točno. Samo pokušavam shvatiti kakav ti je bio način razmišljanja tog dana. Ako me ruka boli, Ja sam. samo učenik u vašem razredu i suze mi idu na oči i govorim vam, hej, boli me ruka, i pokazujem vam boli me ruka. I odbijam otići medicinskoj sestri. Čim obavijestite da skinete odgovornost sa škole? Istina? Ali je li se to dogodilo? Ne. U redu. Ne. Dakle, Mogu li pitati kakva je bila cijela interakcija u učionici dok je ona bila gore nakon što ste je provjeravali? Ja. završila je svoj posao i onda je otišla. Da. Nije bilo drugog razgovora. Koliko je vremena ostalo prije nego što su specijali završili? 40 specijali traju oko 45-50 minuta. Procjena ili? Dan ili minut. Imao sam oko 45 dobrih minuta. Još 45 minuta specijala. Oprostite, 45 minuta ukupno za specijale. Dakle, ona je bila tamo otprilike pola, 15 minuta. Bio sam tamo oko 15 ili 30 minuta. U redu. I što si radio dok je ona bila u učionici? Bio sam kod svog tate i unosio ocjene. Jesi li ikada izlazio? WC. Dobro, koliko si puta išao u WC? Jednom, Jučer si mi rekao 2 put. ali nikad prije. Prije nego što sam otišao u kupaonicu, a onda kad je ona bila u sobi, tada sam opet otišao u kupaonicu. Dakle, je li to bilo jednom ili 2 put? Jednom u učionici. U redu, kada je bila u učionici, koje su bile tvoje upute? Kada si išao u kupaonicu? Rekao sam ostani i radi. Idem u kupaonicu izvan učionice. Zatim sam rekao vrati se i nastavi raditi. U redu, jesi li ikada bio u učionici? Rekao, idem te golicati, jesi li probao? To golicati? Nju. Stavio ruke na nju. U drugom smislu? Ne, osim njezine ruke. U redu. Ona je jedna od onih učenica koje bi rekla, znaš da sam ja napravio nešto tako, znam da bi ona rekla cijelom svijetu. Znači ti si, govoriš mi da si joj nešto napravio, ona bi rekla, Da, pa zašto onda dobivam ovu optužbu? ne znam, to pokušavam shvatiti. Jesi li je uopće dotaknuo, osim... Toga, osim ruke. Jesi li ikada ju golicao? Ne, Jesi li se ikada šalio s njom ili se igrao grubo? ne, nisam se tako šalio s njom, nisam je dirao, ne. Jesi li se ikada tako šalio, znaš, pipkanje, kako god to želiš nazvati? Jeste li vi ikada radili nešto što bi upućivalo na to da ste se šalili na zaigran način? Šalio se s njom? Da, U redu, dakle, vi dečki. ali ne jedan na jedan. Šališ se u razredu? Dakle, u redu, mi smo u grupnom okruženju. Jeste li je ikada pokušali golicati u grupnom okruženju? Ne. Julio, kada komuniciraš sa svojim studentima? Mnogi studenti s kojima smo danas razgovarali, a razgovarali smo s njih oko 40. Svi oni kažu da si sjajan učitelj. Jedan si od njihovih najdražih učitelja. Vole dolaziti na tvoj sat, vole komunicirati s tobom, vole provoditi vrijeme s tobom jer im je s tobom vrlo lako slagati se. Mnogi drugi učenici su nam rekli kao Ponekad se šališ i voliš se zezati s njima. I ponekad ćeš pokušati razvediti atmosferu ako vidiš da su tužni ili neraspoloženi ili nešto slično. I jedan od načina na koji to radiš je da ih malo bocneš recimo u rebra ili nešto slično. Rekli su da to zoveš škakljanjem kad kažeš sad ću te uhvatiti, sad ću te škakljati, ali ih nikad ne dodirujem. Ništa neprikladno. Pa ne kažemo, ne aludiramo na to da ste ih neprikladno dodirivali, samo pokušavamo saznati jeste li ih ikada škakljali. Kao što je rekla, intervjuirali smo... Otprilike 40 ovakvih mjesta. I oni su kao, probat ćeš, i ti ćeš biti kao, hej, idem, uzmi svoje... Mjesto za škakljanje. I onda, Zar ne? Ti im to kažeš, kao idem ti na škakljivo mjesto. Ne mislim na ono mjesto za škakljanje tipa sad ću te uhvatiti. ti... Znaš, Više od 8 djece reklo mi je da si im rekao, pronaći ću tvoje mjesto za škakljanje, pa ih bocnuo. jesi li? Ikada pitao, naći ću ti mjesto za škakljanje? Iskreno ne znam. U redu. Mislim, možda i jesam, ali ne znam. Soto prelazi s potpunog negiranja da je ikada dotaknuo bilo kojeg od učenika na pojašnjavanje da ih nije neprimjereno dodirivao.
Jedini razlog zašto je to priznao je taj što ima više svjedoka. Da misli da ima šanse izvući se blefiranjem, nastavio bi se držati svoje izvorne izjave. Nekoliko djece je upotrijebilo određenu frazu. A Soto samo izgleda još krivlje pretvarajući se da se ne sjeća da ju je koristio. Nikada nisam imao Bibliju, ali da imam, stavio bih je ovdje. Siguran sam da to vjerojatno stalno čujete, ali ja nikada ne bih dirao djevojku ili dječaka, što se toga tiče, na bilo kojem neprimjerenom mjestu. Ne smatramo to neprimjerenim, samo pitamo jeste li ih golicnuli. Dakle, ti si. Kažeš da ćeš ih bosnuti, ali šutiš jer bi to pogoršalo situaciju. Iskreno ne znam. Jesi li ikada golicnuo učenik? Mislim na obično golicanje. Jesi li ti definirala to? Golica kao golica nije ovako. Golicanje. Kako bi to definirala? To je ono što radim. U redu. Budeš. Koristiš li više prstiju odjednom? Jesi li? Nitko. U redu. Jesi li ikada posegnula ili dotaknula? Ne. Ništa tako, sa strane ili slično. Onda, hej, znaš. Ne, dodiruju me. Već imam ovdje modricu od jednog. Od jednog djevojke? Koja me jako zagrlila. Jedna od djevojaka te je jako zagrlila. Da, ona je dobra. Djevojka. Je li ti ikada osoblje škole ili netko na školskom kampusu rekao da moraš usporiti? Kao grljenje učenika, škakljanje učenika? Da, razgovaramo i zato im kažem, znaš, ona jedna djevojka koja mi je ovdje napravila modricu, pa ne baš modricu, ali zagrlila me kao dušo, ne možeš to raditi, znaš, i zato što tada dolazi odlazak pa se svi pozdravljaju i sve to. Imam nekoliko djece, a jedan od njih, Kristofor, grli me svaki dan. Većina mojih zagrljaja dolazi od njega. Ponekad mi to odgovara, posebno ako zagrljaj traje dugo. Tada kažem dosta je, uvijek su tu učenici. Jeste li ikada primili pritužbu? Na što? Od nekog učenika iz vašeg razreda? Nije u mom razredu, znaš. Jeste li ikada primili studentsku pritužbu na kampusu? Da, kao što sam ti rekao prije 2 godine. I koja je točno bila ta pritužba? Točno? Ista stvar, škakljanje. Škakljanje, u redu, dakle škakljali ste učenike? Ne nju. Ne nju. Pa kako to onda? Kako se može žaliti na nešto što nije dogodilo? I rekao sam, hajde da razgovaramo o tome što se događa, a on kaže, znaš, nešto s drugim učiteljem i svašta. Rekao sam da se ne možeš ljutiti zbog njezine stvari. A ta djevojka koja također ima potrebe, Također. I ona dođe i onda kaže kao, on će to napraviti, on će mi to napraviti. Pa sam mu ja to vratila, a onda ona kaže, pa ja se želim igrati. Napravila je to nama oboma. Bio sam zbunjen jer je razgovor bio u 2, a onda u 3. Pa onda kad pozvala me i objasnila što se dogodilo, rekla je da je roditelj zabrinut jer sam je škakljao. Bio sam iznenađen jer sam je stvarno škakljao. Rekao sam da je to bio razgovor između mene i druge učenice. I onda, zato što su ostala djeca na podu, sjede i čekaju da krenemo, a svi samo pričaju, gledali su se međusobno i sve to. I onda je ona došla jer me vidjela i pokušava razgovarati i onda ona ulazi. I onda počeo sam se smiješiti dok sam mu pričao šale. On kaže, uhvatit ću te gospodine Soda. Ja ću uhvatiti tebe. Ona dolazi i kaže, uhvatit ću te gospodine Soda. Dakle, jeste li ikada dobili bilo kakve obrasce za savjetovanje ili nešto slično iz škole? Da, za taj. Zato, u obrascu za savjetovanje koji ste ikada primili? Da, znam. Smatrate li se prijateljskim učiteljem? Da. Mislite li da bi neki učenici pomislili da je vaša prijateljskost malo pretjerana ili previše? Mogu, ali svi su oni stari 10 ili 11 godina. U redu. Jesu li vas ikada drugi učitelji povukli na stranu i rekli, hej, Opusti se s tim stvarima. Nikada? Ne. Ima drugog učitelja? Ne, uvijek smo razgovarali o tome, čak i o zagrljajima. Razgovarao sam s timom kao da, znaš, moramo biti oprezni jer neki treća osoba možda ne bi. Znaš? Ako učitelj ima vezu s učenikom i treća osoba prođe pored, reći će, pa zašto ovaj učenik pretjerano grli ili uvijek grli ovu osobu? uvijek je teško jer vidim da učitelji poput vas provode puno vremena sa svojim klincima i... Vežete se za njih, postajete im poput drugog roditelja, zar ne? Kao što rekoh, zovu te školskim tatom. Zar ne? Dakle, imate takvu vrstu veze s njima. Ali govorim o tome da ne mislim nužno na okruženje kao što je razred ili učiteljsko okruženje, kao kad razgovara puno učitelja.
Mislim 1 na 1. Kao kad ti drugi učitelj kaže hej. Ne. Ne. Za mene ne. Nikada za tebe. Jeste li ikada razgovarali s učenikom, a da vas je netko kasnije ispitivao o tome? Pitanje. Pitali ste za filter? Da. Bilo je pritužbi od više učenika koji su rekli da su čuli i vidjeli kako gestikulirate prema drugim učenicima i komentirate njihova tijela. O Bože. Jeste li ikada učinili nešto takvo? Pa zašto bi mi djeca rekla sada druga djeca? Da ne. Iz različitih dobnih skupina i dijelova škole kažu da nije istina, ali tvrde da su čuli i vidjeli tvoje komentare. Vidim na što mislim. A jesu li ovo? Suočen s optužbama za neprimjereno dodirivanje učenika, Soto se pretvara da je iznenađen. To su učenici iz više razreda i učionica koji nisu bili u kontaktu jedni s drugima da bi smislili priču. Djeca te svi lažno optužuju? Ne znam. Ne znaš, pa to je... Znam. Ali čekaj malo. Rekao si da je to bila laž. Ali ranije si mi rekao da ako bi ikada nešto napravio, znao bi to. Ona bi jednostavno izašla i rekla svijetu. Točno. Pa zašto ona govori cijelom svijetu? Ne znam. Zato sam jako zbunjen i uzrujan i zato sam razgovarao s njom. Ali ona je bila jedna od djece koja je rekla da ste joj bili jedan od najdražih učitelja. Ona je doslovno rekla da ste joj najdraži učitelj. U cijeloj toj ideji toliko se zabavlja na vašem satu. Pokušavam. Pa zašto laž? Ne znam, to pokušavam shvatiti. Ne znam, to pokušavam shvatiti. Pa ne znam zašto lažu i ne znam zašto. To je cijela gomila ljudi koji mi pričaju istu priču, baš istu priču. Ne mijenjam detalje ni činjenice. Ovo radim gotovo 11 godina. Sada. A kada se detalji i priče ne mijenjaju, obično u tome ima nešto. Dakle, ono što želim je da ne želim da se prikazuješ kao loša osoba, kao čudovište. Pričekaj, želim da se predstaviš kao osoba koja je možda pogriješila. Ako je komentar da ne možemo ga povući. Rekli. Ali želim da budemo iskreni posebno u ovoj prostoriji jer ono što čujem... I nisam bila sa svojim partnerom sinoć kad vas je prvi put upoznao. Dakle, ono što čujem i što mi se govori. Želim da možemo što pozitivnije predstaviti ono što se događa. Jer puno je ljudi na koje ovo utječe. Ja želim da razumiješ ovo. Ako se priče ne mijenjaju, ali tvoja se mijenja, to je trag. Trebam to. Čekaj. Trebam da budeš iskren sa mnom. Ako si je slučajno dodirnuo ili ako si nešto napravio na način da ili si se nagnuo preko nje, prešao preko njezinih ramena ili nešto slično, samo mi reci. I nemam nikakav problem s tim, jer to nije neprikladno, zar ne? Kao što sam rekao sinoć, nemam problem s tim. Ako pogriješim, izrezat ću te stvari na to. Ali ako znam da stvarno nešto nisam napravio. Moj šef, moj stari šef, imao je izreku, ako zabrljaš, priznaj to. Da. Jesi li zabrljao? Ne. Mislim, zabrljala sam. Što se tiče? Što smatraš da si zabrljala? Dovela sam je gore, dopustila sam joj da sama dođe gore, pa sam je opet dovela gore. Bili to ponovno učinili? Ne. Ali želim... Potvrditi nešto stvarno? Rekao si da nikad nisi sam vodio drugog učenika gore. Točno. Više članova osoblja reklo mi je da je ovo možda drugi ili treći put. Budi iskren sa mnom. Ne, gospodine. Si li ikada? Ne, njoj je to bio prvi put. Studente sam vodio gore, ali ne sam. Jesi li ikada imao studenta koji je ostao sam u učionici? Ne. Dopusti mi da te nešto pitam, Julio, u redu, samo ostani sa mnom još samo malo. Sekundu, u redu. Ono što želim je da budem sigurna da se međusobno razumijemo. Jedno drugo, u redu. Jer mislim da se dio ovoga može pogrešno shvatiti u redu. Ali kada imam, kao što sam rekla, više djece koja mi govore različite stvari, onda imam problema s onim što mi govoriš. U redu, i zato pokušavam izbjeći da kreneš putem za koji vidim da ideš. U redu, ne želim da, kao što sam već rekla, sebe prikazuješ kao nekakvo čudovište.
Želim da sebe prikažeš kao možda tipa koji je pogriješio, možda si dao neki komentar, možda, znaš. Dok si pružao ruku i dodirivao jednu od djece, možda si, moguće je. Kad se djeca smiju, migolje se okolo. Imam djecu, razumijem to. U redu, ono što želim je samo čista iskrenost od tebe. Zato što ne želim da ljudi, a i drugi će ovo pregledavati. Imam ljude iz svog lanca zapovjedanja koji će ovo pregledati. I ono što ne želim raditi je vratiti se svom računalu i reći Julije je čudovište. Zar ne? Zato što on ne govori što su ovo. Njegova priča se ne slaže s ostalim pričama koje izlaze na vidjelo. U redu, ali čekaj, pusti me da završim dobro, jer želim Julija. Ono što želim je da budeš iskren sa mnom. Ja sam iskrena s tobom, zar ne? Otvorena sam i iskrena prema tebi, ne smatram te čudovištem. Čudovište nije osoba koja tjera ljude da reagiraju onako kako ovi studenti reagiraju na... Tebe, oni... Još uvijek te vole, što mi govori da si možda dobar dečko. U redu? I to je fantastično. Ali čak i dobri ljudi griješe. Ja sam griješila, moj partner je griješio. Ljudi griješe. Što ja želim? Istražitelji ističu da se njegova priča stalno mijenja i ne podudara s onim što svjedoci govore. Daju Sotu priliku da kaže da, ako je to bila greška bez priznanja, bit će lakše. Ono što želim od tebe u redu je da ne želim da mi dopustiš da ti pomognem. U redu, ali da bih ti mogla pomoći, trebam iskrenost od tebe. U redu i govorim ti sve što... Ne, mislim da jesi, to je problem. Mislim da mi želiš ispričati sve što se dogodilo, ali ne mislim da mi govoriš cijelu priču. Vjerujem da si joj prišla i da joj remen nije bio na ruci, u taj dio tvoje priče vjerujem. I jesi to upravo rekla? Uzimajući ovo, govorila je, stavi remen, što radiš? Ali nije bilo isto dana. U redu, ali kako onda nije moguće da je skinula remen dok je bila u vašoj učionici? Ne sjećam se, zato pokušavam prisjetiti svega. Ne znam, stvarno ne znam. Zašto su onda ti drugi ljudi... Govore da su te vidjeli kako je diraš. U redu, zato što... Želim krenuti ovim putem s... Tobom u redu. Ali ti se boriš protiv mene? Žao mi je. Postoji vrlo specifično sjećanje od... Neovisnih pojedinaca, ne kažem... Nikad to nisam učinila ja. Samo se ne sjećam vidjeti tebe... Pružiti ruku i dotaknuti je. Dodirnije? Dodirnije. Zašto mi različiti ljudi govore? Dodirnuo sam, o moj Bože. Zašto se to pojavljuje? Pomozi mi da shvatim. Volio bih da mogu, ne znam, ne sjećam se da sam to ikada napravio. Mislim da ipak znaš. Ne, gospođo, ne znam. Ne znam zato, jer to je... Vaša priča koju ste sinoć pričali mojoj partnerici sada se mijenja. A priča koju mi ovdje pričate je da sva ta djeca lažu na vas, iako ste im omiljena učiteljica. Razumijem ta roditeljska interakcija koju ste vi imali. Ali također želim da razmislite o svojoj obitelji. Znam. I to je zastrašujuće. I moja kći je iste dobi u 6. razredu. Kći je u 6. razredu, da, samo trenutak. Ovo je zastrašujuća situacija, ali želim da bude pozitivna, a ne zastrašujuća. Jer ako je napravljena greška, onda je napravljena greška i možemo doći i razjasniti to. I vaša obitelj može ići dalje, jer je ovo vrlo teško za obitelj s čime se mora nositi. Sigurna sam da ste ti i tvoja supruga imali vrlo duboke razgovore sinoć nakon što je moj partner napustio vašu kuću. Umjesto da morate ići i napraviti korak unatrag. Zar ne, ali govorim ti sve čega se sjećam najbolje što mogu. Ako sam pogriješio, pogriješit ću, reći ću ti istinu, pogriješit ću. Znaš, kao što si rekao, to isto radimo i u vojsci. I zato sam nazvao svog prvog narednika, rekao sam mu što se dogodilo sinoć. Vidio sam ga kako sam prijavljuje jer se to događa i zato im moram reći, pa... U redu, a što ste sami prijavili? To, došli su sinoć, a mene su optužili da sam neprimjereno dodirivao jednog od svojih učenika. Pa zašto su onda njezine ocjene toliko loše?
Van. Njihovog 13. veljače imamo vašu evidenciju ocjena. I njezine ocjene. Bila je odlična učenica, mislim imala je visoke ocjene u vašem razredu. Izvrsno joj je išlo. A onda koliko god to čudno bilo, odmah nakon tog 13. veljače ovo... Srijeda ovo. Specifičan datum na koji smo sada toliko usredotočeni i o kojem pričamo zadnjih, ne znam, sat vremena. Zašto joj ocjene padaju? Ne znam. Mislim, 60-ice, mislim... Kao ona je... Sada joj ide užasno. Zato smo morali razgovarati s roditeljima o 504. Ali razgovor o 504 dogodio se u petak, puno prije nego što su joj ocjene počele padati. Ozlijedila se u ponedjeljak tako da joj ruka nije mogla biti u remenu. Tijekom tjedna... Prije toga. Ja sam... Govorim ti ono što znamo. Prije nego što dođemo do ove točke radimo puno stvari. Tjedan prije nisam mogla vikati na nju zbog ruke u remenu jer joj ruka nije bila u remenu do ponedjeljka. I onda treća. Soto i dalje tvrdi da se ne sjeća da je dirao djevojku, čak i pred nekoliko svjedoka koji tvrde suprotno. Naglo opadanje ocjena je zabrinjavajući pokazatelj da se djevojci dogodilo nešto traumatično. To nije u njenom karakteru, a teško je vjerovati da je timing slučajan. 13. Došla je u vašu učionicu i znamo da je bila na snimci. Otišla si po nju nakon što si ostavila svoju djecu, odvela si je gore. Ruka joj je bila u remenu. Onda. Nakon što ste ušle u učionicu, znamo da je ona radila na nečemu u vašoj učionici, bilo da je to bio test, zadaća ili što god, radila je na nečemu. I prišla si joj i stavila si ruku na nju. Na ruku, da. Ne. Ne. Nisi tu stavila svoju ruku. Da, gospođo. Zašto se sve ostalo ne poklapa? Zašto ona? Zašto se učiteljica koja je svima omiljena sada prikazuje u ovom svjetlu? Iskreno, ne znam. Pa moraš mi pomoći prijeći taj most jer ga ne mogu sama prijeći. Ne razumijem, nisam u tvojoj koži, nisam učiteljica, ne živim život koji ti živiš. Svi ti učenici mi govore da je gospodin Soto super, ali on radi takve stvari. Zar ne? Zašto? Zašto bi to izmišljali o tebi? To nema nikakvog smisla, uopće nema smisla. Jedino što mi pada na pamet je možda kad pokušavam biti cool s klincima, znaš, zezati se. Oni sve što kažem shvate na krivi način, ne znam. Što to kažeš pa bi oni mogli krivo shvatiti? One. Pa što je tu je. Sjedimo zajedno u ovoj sobi i vodimo ovaj razgovor. Što je tu je. Ali govorim ti istinu. Imao sam Bibliju, što god govorim istinu. Ne brinem se zbog... Biblije, ja... Brinem se zbog nečega. Primjereno dodirivati. Zabrinuta sam zbog onoga što se dogodilo između tebe i djece. Danas nam se javila još jedna učenica i rekla da si je dodirnula. Pa zašto mi onda to govore? Kao što si rekao, možda samo nagađam, ne znam. Što? Hipotetski, ne mogu se sjetiti riječi, hipotetiziram. Možda bih, kao što si rekao, mogao nekoga dotaknuti pa se okrenu, a onda to prođe ispred ili slično, ne znam. Ja mogu živjeti s tim. Ali trebam da mi ispričaš o toj interakciji u učionici jer mislim da se događa to da smo jako detaljni sve dok ne uđemo u učionicu i to je u redu. Ona je obavila naš posao i onda je otišla. To nije... To nije... Kako je to išlo? Ne shvaćam kako netko tako usmjeren na detalje kao ti može propustiti neke određene stvarno ključne točke. Ali govorim vam da je tada, u tom vremenskom okviru, riječ o, rekao bih, otprilike 15 minuta. Ušli smo u učionicu, rekao sam joj da uzme svoj paket, sjeo sam i počeo raditi. Pitala me nekoliko pitanja, odgovorio sam, a zatim je počela plakati zbog ruke. Rekao sam, otišao, sjeo pored nje i prije nego što sam je dotaknuo... Nije se tako dogodilo. Da, gospođo. Ne, Julio, to nije ono što se dogodilo i ne želim više ići tim putem jer se to nije dogodilo. Iskreno, nisam uključen. Vjerujem da si otišao jer je rekla da je boli ruka. Ne vjerujem da si samo sjeo pored nje i to je bila sva vaša interakcija. I vjerujem u ono što si nam rekao. Istina je, mislim, ono što si nam ranije rekao. Ne. Da ništa ne možeš učiniti s ovim, rekao bi cijelom dečku.
Zar ne bih čak ni da netko želi opravdati moj bahati osjećaj ili nešto slično? Dodiranje učenika. Zašto bi to učinio učeniku za kojeg znam da bi svima rekao? Ti si to već napravila, ona nije. Imaš sposobnost, priliku i namjeru. Zar ne, ali... Nisam predatorni uhoditelj, nisam zaglavio. Ne slažete se s mojom partnericom. Imate sposobnost, priliku i namjeru. Dakle, imali ste namjeru. Pa upravo ste im dali za pravo. Upravo ste upoznali trokut i nalazite se u sobi. Zar ne, ali... Nisam ništa namjeravao učiniti. Kad si u sobi? Da. S djetetom si sam? Da. Nema druge odrasle osobe prisutne? Točno. Nitko ne zna da dijete nedostaje s tjelesnog ili posebnog sata. Točno. Oni su u sobi s vama. Nitko nije znao da ovo dijete nedostaje. Dijete se vraća s posebnog sata prije završetka kako bi stiglo na sljedeći sat. Ne, bila je odsutna, samo bila je u učionici oko 15 minuta, pa još ima dovoljno vremena. 15 minuta je dugo. Ne protivim se vama, ljudi. Da mi dijete nestane 15 minuta, bio bi zabrinut. 1 minuta je malo predugo. Biti s odraslom osobom bez znanja drugih odraslih. Zar ne? I da odeš, shvatio si, moraš mi nešto dati. Soto umanjuje važnost vremena nasamo s učenikom i postaje defenzivan kad istražitelji to spomenu. To je sasvim dovoljno vremena da se nešto loše dogodi. Do sada ništa što je rekao nije bilo dovoljno uvjerljivo da bi povjerovali kako nije počinio djela za koja je optužen. Ne daješ mi objašnjenje. U toj sobi s tobom ima puno plitkosti tijekom tih 15 minuta. Bio sam domaća zadaća. I ti, nemoj nikome reći. Mislio bi da ćeš reći, hej, želiš li brzo doći? I možemo proći kroz neke lekcije. Hej, pusti da uzmem nekoliko studenata koji trebaju nadoknaditi to. Rekao sam da je to bila moja greška jer sam žurio da završim, nisam razmišljao. Ali to nije ono što se dogodilo. Zašto si žurio da završiš? Ne, samo da završi, da obavi svoj posao. Julio? Počinjem se stvarno povlačiti od te ideje. U redu da možda nisi htio da se nešto dogodi. Jer ništa što govoriš ne odgovara onome što je na snimci. Ništa što govoriš ne odgovara onome što mi drugi gledatelji govore. Ništa nije. U skladu s razlogom zašto su joj ocjene odjednom počele padati. Ništa se ne poklapa. Ovo radim već dosta dugo. A kada se činjenice ne slažu, postoji problem. Vi ste... Nije glupa osoba, vi ste inteligentan muškarac. U redu, znam to iz razgovora s vama, nisam glupa osoba, ja sam inteligentna osoba. Ono što tražim je da se nađemo na ravnopravnoj osnovi i razgovaramo kao inteligentne osobe i razgovaramo kao odrasli ljudi. A ono što mi počinje biti nejasno jest to. Ne želiš mi reći jer misliš da me možeš nadmudriti, ali to se neće dogoditi. Ili mi ne želiš reći što se dogodilo jer se bojiš. Pa što je od toga? Bojim se, bez obzira na sve, jer osjećam da ću biti uhićen za nešto što nisam učinio i to me stvarno uzrujava. Pa reci mi što si onda učinio, jer mi mnogi ljudi govore što se dogodilo. Pa reci mi što si učinio tako da mogu zatvoriti to. Rekao sam ti što se dogodilo u toj sobi. Ne, nise. Nešto nam nedostaje? Nedostaje jedan dio. I to je veliki dio. Prišla si joj s leđa i stavila ruku na njezina prsa. Zašto bih odgovorio? Moj posao, licenca. Ne znam. Mislim da je to bila jedna od onih stvari koje su se jednostavno dogodile. Nije bilo kao da je to bio, znaš, neki veliki plan genijalca. Možda ti se ona nabacivala, ne znam, nisam u tvojoj koži i nisam bila tamo. Možda ti nešto govori, možda ti komentira. To uopće nije moguće. Vidi to, ne. U redu, dakle, ova djeca mi govore da komentiraš njihova tijela. Više djece laže. Više djece mi to govori. Da si ih dodirivala na neprimjerenim mjestima. Ta djeca lažu.
ovo dijete koje kaže da si joj najdraža učiteljica na svijetu, govori mi da si je dodirivala, a sada ona laže. Dakle, cijeli svijet je protiv tebe. Samo ti govorim ono što znam. Ne, ali niš. Da, gospođo. Imam... Da, gospodine. Ima nekoliko učenika koji nam kažu da uvijek govorite, hej, pokušat ću pronaći tvoje mjesto za škakljanje. Lažu li oni? Ali ja to ne radim. Ako to kažem, nije mi namjera biti neprikladan. U redu, dakle. Kada dodirujete ili škakljate svoje učenike, gdje ih dodirujete ili škakljate? Na primjer, po ramenu. Ali ramen nije mjesto za škakljanje. Ako me bocnete po ramenu, ja biram škakljam. Neću dirati drugo mjesto. Jeste li ikada pokušali škakljati učenika po trbuhu? Po trbuhu? Ne. A rebra? Rebrni koš? Sad nailazimo na još jedan problem. Studenti? Studenti koji tvrde da ste ih golicnuli, ali ih niste dodirnuli na nijednom drugom neprimjerenom mjestu, kažu da ste ih golicnuli po rebrima. Opet, to je možda bilo kao što si rekao. Možda su se okrenuli, ne znam. Ne sjećam se tih trenutaka. Mogli su se okrenuti, ne znam. Imaš li djecu? Da. Koliko? 3? Kad golicaš dijete, goličaš li ga po ramenu? Ne, golicam i po ruci. Dobro, pa zašto bi se to promijenilo? Kad si u školi, ako pokušavaš golicati dijete da ga nasmiješ, svaki roditelj to zna. Ne golicamo samo po ramenu. Trošiš se, izgaraš na obje strane. Ne, nisam. Samo izgara. Kažem ti da se trošiš. Što ne razumiješ? Ne, razumijem. Razumijem. Ja sam... Razumijem što mi govori više ljudi i koje su činjenice u mom slučaju. Jesu. Pokazuju. Ali je... Ne radim. Pa i nisam, ne vidi. Sada počinje misliti da možda nisi ono za što se predstavljaš i to mi se ne sviđa. To me čini izuzetno nelagodno. S tobom. Ali ne razumijem. Dok Soto i dalje inzistira da se ne sjeća da je na taj način dirao djecu i da ne zna zašto se njegova priča ne podudara ni s čijom drugom, istražiteljica odustaje od prijateljskog pristupa i počinje jače pritiskati, navodeći da misli kako je ipak učinio nešto loše. Nadaju se da će ga to potaknuti da kaže nešto inkriminirajuće. I ne mogu shvatiti zašto je ovo tako teško. Ne optužujem te da si učinila išta što bi naštetilo ovoj djevojci, ne optužujem te ni za kakvo nasilno djelo. Samo te pitam, Julio, jesi li dodirnula nju? Grudi, kada... Je bila u tvojoj sobi? I rekao sam ne. Mislim da mi ne govoriš istinu. Zašto bih lagao? Mogao bih izgubiti licencu ili završiti u zatvoru, nadam se da neću. Završiti u zatvoru. Zadrži sve? Zadrži sve što imam. Julio, mogu li te nešto pitati? Da, gospođo. Prije samo nekoliko minuta postavila sam ti vrlo konkretno pitanje, Julio, jesi li je dirao po prsima? I znaš što? Odgovorio si mi. Ne. Odgovorio si mi da? Ne na to. Ti, upravo si odgovorio. Da, I onda sam opet počela pričati, a onda si ti rekla ne. da, dodirnuo sam njoj ruku. Kakva vrsta? Želiš mi reći istinu, reci. Govorim istinu, volio bi da ti mogu reći. Volio bi da možeš. Što, da se zakuneš? Da, ili bilo što. Ne želimo gubiti vrijeme, idem. Trebaš reći istinu, pa makar sve izgorjelo. O moj Bože. Želim znati što se dogodilo u toj sobi. Ako je to ono što... Ono što se percipiralo i što se dogodilo mogu biti dvije različite stvari. Stvari. Ali moram znati zašto je njezina percepcija toliko drastično različita od tvoje priče. Ne mogu ti reći, nema ništa za ispričati. Ne možeš mi reći jer nema ništa za ispričati, to su dvije različite stvari, rekla sam ti. Točno što se dogodilo. Pa zašto onda sve upućuje protiv tebe? Ne znam. Možda sam jednostavno previše dobar? Ne znam. Ne znam, to je jer si predobra. Ne lažem vas ljudi. Mislim da jesi, nisam... Perverznjak, nisam ništa. Ali tako se osjećam jer ta djeca, dječak ili djevojčica nije važno. Moja kćić je skoro iste dobi, malo je starija, ja ne bih želio da itko dira moju kćer. Isto tako,
Ne pokušavam učiniti ništa neprikladno, niti se namjerno dovesti u nevolju ili nešto slično, znaš. Kako bi se osjećao da netko škaklja tvoju kćer u školi? Znam. Pitam. Na isti način. Na isti način kao što? Budi uzrujan i štreber. Da netko golične tvoju kćer u školi, bila bi uzrujana. Da. Pa zašto onda misliš da ti to možeš raditi? A ja ne mogu. Zašto misliš da ti to možeš raditi? Ali ja to ne radim. Zašto misliš da to možeš? Samo. Je pitanje. Ne tražim opravdanje, ja... Pitam zašto? Osjećaš li da to možeš učiniti? Ako bi bila sretna, ako ne bi bila sretna s istim ponašanjem koje pokazuješ, zašto ti to možeš, a drugi ne mogu. Ali... Ne radim to zbog toga. Pa, ni oni to ne rade. Ne kažem ni da oni to rade. Rekao sam ti da sam samo pogriješio. Što se tiče toga da sam sam i da ne razmišljam, trebao sam povesti nekoliko klinaca sa sobom. Ne bismo sada bili ovdje. I ja vjerujem da sada ne bismo bili ovdje i da bismo završili puno ranije da smo dobili cijelu istinu. I slažem se. Nemam problem, iskreno govorim vam. Jesi, prije par minuta. Pitala sam jesi li je dodirnuo po prsima i rekao si... Da. Ne sjećam se toga. Sjećam se da si me pitala jesam li je dodirnuo po ruci. Sjećaš se na početku kad smo te pitali o škakljanju, a ti si to odmah negirao i na kraju si nam priznao da si škakljao učenike. Priznao si to. Zato što se vodiš riječju škakljanje. Ja ovo radim gotovo kao bockanje, ali ne škakljam te. Biti neprikladno? To. Ako bi vašu kćer, učitelj, muškarac, odveo u učionicu i nitko drugi nije bio u prostoriji, kako biste se osjećali? Bio bih uzrujan, otišao bih ravnatelju i razgovarao s njim. O čemu? Vi to radite u mom slučaju. Naveli su Sota da prizna kako bi bio ljut kad bi se učitelji njegove djece ponašali na isti način kao on. Ali pokušava to opravdati govoreći da je to drugačije, jer on nije učinio ništa loše. Njegovo odbijanje da preuzme odgovornost usporava intervju. Pa zato što ću saznati zašto znaš, zato što sve što sam radio je bilo pokušaj da pomognem. Da, loše sam obavio posao, doveo si je sam ili obavijestio drugog učitelja, to je moja greška. Ako oni tako misle, onda mi je žao. Ako misle da sam prešao granice, žao mi je, ali to mi nije bila namjera. Što ti nije bila namjera? Biti neprikladan, nikada nisam, žao mi je. Koja je tvoja namjera? Samo želim izliječiti, a igrati se i pokušati biti, te nisam sretan, umoran sam od stalne ljutnje. Ne želim da ti kreneš putem s kojeg se ne možeš vratiti, ne želim da baciš svoj život, pokušavam ti pomoći, cijenim. Pa, ali hoćeš li s ovom prilikom koju ti dajem? Snimam. Prostirem tepih i pitam, Julio, budi iskren. Jesi li je dodirnuo po prsima? Možemo ovdje završiti. Da ne. Dakle, je li se to dogodilo? Ne, gospođo. Ne, mislim da je to istina i ne razumijem zašto mi jednostavno ne kažete što se dogodilo. Prikazujete sebe kao čudovište i to je grozno. Imaš ženu i 3 djece, čovječe, kuću, obitelj, ljudi koji ovise o tebi svaki dan. Pa zašto idemo tim putem? Zašto? Što nas tjera da idemo tim putem? Budi iskrena sa mnom, ja sam gotovo... Nadam se da se možeš oporaviti od ovog vrtloga u koji smo upravo ušli. Jer svi ti drugi ljudi govore sve te stvari o tebi, a ja se jako trudim pratiti tebe. I ne mogu jer čujem što su mi rekli baš danas. O tome. I ne znam s kojim Julijom razgovaram. Razgovaram li s Julijom koji će postati čudovište? Razgovaram li ja? U redu, onda mi reci. Pomozi mi razumjeti Julija koji je napravio grešku. Volio bih da mogu. Ako sam pogriješio, bez obzira na... Napravio si grešku, to nije upitno. Ne, gospođo. Napravio si grešku kada si komentirao ove djevojke, govorio o njihovim tijelima. Napravio si grešku kada si posegnuo i dodirnuo te učenice. Napravio si grešku.
Razumijem greške. Ne mislim da si loša osoba, ne želim to misliti o tebi. Ali trebam tvoju pomoć. Da nisi napravila grešku, mislim da se ne bi sama prijavila. Iskreno mislim da bi samo nastavila živjeti svoj život i nikome ništa ne bi rekla, ali si se sama prijavila. Da, zato što rekli su nam svaki put kad se nešto dogodi, Policijom da. javite nam, čak i ako se ništa nije dogodilo, nije rekla da ste nešto učinili Nikada vas nisam optužila da ste uvrijedili, ne vas. osobno, ali rekli ste da ste razgovarali s njima. Razgovarala sam s njima i oni mi govore. Da znate, gospodin Soto daje komentare o mom tijelu, gospodin Soto kaže da imam lijepo. Ali više od jednog učenika je to reklo, ne samo jedan, i više od jednog učenika je to čulo. Ne izmišljam ovo. Imam ih sve snimljene kako govore sve te stvari. Pa zašto? I nisu samo oni, Studentice, oni su i studenti, također i ne obraćaju pažnju, ne, čuli su te. daju izjave. Pa zašto? Mogu li pitati? Vasovo, čak i ako sam rekao je li to, a To nije zločin. u redu, nisam ja to, Dakle, jesi li to rekla? možda, ne znam. Mislim da jesi, ali to nije zločin. Napraviti komentar, to nije zločin. Dakle, jesi li to rekla? Ne znam, možda, ne znam. Možda i ne znam su dvije različite stvari. Jesi li to rekla? Ne znam. Ja. Mislim da ti, Znaš, mislim da znaš. možda ne znaš, žao mi je. U redu je. Ne znam, možda sam mogao, ne znam. Mogla sam. Jednostavno ne znam. Koliko često ćemo davati izjave? Ako to učinim, to je Blue Moon. Blue moon, u redu, dakle jednom godišnje, tjedno, mjesečno ili svaka 2 tjedna. Ne znam. Samo jedan od... Je li to samo za određene učenike? Ne znam, vidjet ću što će biti taj dan. Možda pokušam, ako su tužni, možda ću to komentirati. Ako se glupiraju, reći ću da se glupiraju. Dobro, kakve komentare daješ kad su tužni? Govoriš li djevojkama da su lijepe? Kažem im da su slatke. One su slatke. Da, tako, kao ako se dotjeraju kažu, ti kosa ti je stvarno lijepa i sve ostalo što god znaš. Ali ne mislim, ti si lijepa i sve te stvari. Ne kažem to, gledaš ih kao... Onesvješćuješ se, Tako si lijepa. Ne. prije 2 tjedna imali smo fotografiranje. Prije nekoliko tjedana nekoliko djevojaka i dječaka, nije se posebno sređivalo, samo se jedan dječak obukao kao oni lažni. Kravate i... Imao sam nekoliko djevojaka koje su se obukle kao, izgledaš jako lijepo danas, imaš haljinu, kosa ti je sređena, jako lijepo izgledaš. Soto nesigurno priznaje da je možda komentirao tijela učenica, što je nešto o čemu većina škola ima pravila. Ne preporučuje se komentirati izgled učenika. Nisam mislio da je to seksualno, Nije. Izgledaš jako lijepo, izgledaš slatko. ali nisam rekao, izgledaš zgodno ili nešto slično tome. A jesi li ikad neku djevojku nazvala seksi? Jesi li u školi ikad pjevao pjesmu s riječju seksi? Ne. Djevojka je rekla, pustila sam pjesmu jer smo imali nekoliko dodatnih minuta, pustila sam YouTube. Rekao sam, u redu, vi pustite YouTube. Ne stavljajte ništa, because nije filtrirano. Rekao sam da ne stavljaju ništa s psovkama ili ružnim riječima jer ću imati problema. Ipak su pustili pjesmu gdje se spominje seksi ili slično. Sjedim za stolom, podignem pogled, djevojka nešto kaže. Rekao sam da je seksi, nisam to rekao. Pjesma je sadržavala riječ seksi. Pogledao sam gore i to se dogodilo. Rekao sam svom dvojniku da sam izgubio. Rekao sam, tu je ona to čula, seksi. Nisam rekao jer sam bio za stolom, a oni su gledali YouTube na televizoru. Ta seksi stvar mi je odmah zapala za oko. Svi su pogledali i shvatili da su zaboravili tu riječ. Ali ja nisam. I znaš, ja sam ti rekao, baš kao što sam ti rekao, ona se slučajno našla točno ispred mene s one druge 2 cure. I onda znaš... Julio, rekli smo ti da smo gledali snimke, zar ne? Tako je. Za taj dan? Za gdje? Za školu, točno. 13. rekli smo da trebamo, govorimo o nečem drugom. Ne govorim. Rekli smo ti da smo gledali kamere, zvuči drugačije. Dakle, pogledali smo sve. U redu. I jeste li svjesni da postoje kamere u vašoj učionici? Da. Svjesni ste kamera u učionici? Tako su mi rekli. Zašto mi kamere pokazuju ono što mi govorite? Ne znam. Ne znaš.
ako je kamera u tvojoj učionici i pokazuje nam ono što nam je rekla kako ne znaš? Zašto mi to ne možeš objasniti? Ne znam. Pa pomozi mi. Oprosti, neću ni reći. U redu, pomozi mi. Zašto kamera to prikazuje? Pomozi mi. Ne znam. Moraš znati ili ti, Si to učinio? ili nisi i... Kamera pokazuje. Učinila si to. Reci mi zašto si to učinila. Znam da se dogodilo, gledala sam. Zašto? Je li to bila nesreća? Ne, ništa nije. Osobno ne radim ništa. Nije bila nesreća. Dodirnuti je? Da. Kao što sam rekao, ako sam je dodirnuo, toga se ne sjećam. Ako sam je dodirnuo, onda je to bila nesreća. Ali upravo ste rekli... To ovo nije bila nesreća, nije. Julio, pomozi mi. Pokušavam učiniti najbolje što mogu za tebe i... Ne znam zašto se držimo ovoga. U učionici su kamere, znaš li za njih? Pokazuje mi što se dogodilo. Reci mi, samo mi reci. Je li to bila nesreća? Samo mi reci. Vidjela sam što se događa. Samo reci. Ne želim da budeš ovakva. Ali ja ću i onako završiti u zatvoru, bez obzira na sve. Vi ćete u zatvor odmah nakon ovoga. Želim znati što se dogodilo i želim znati zašto. Ne želim da se brineš zbog ičega od ovoga. Druga pilotska kabina, želim da mi kažeš zašto. Jer želim moći jasno reći zašto. Želim reći da je Julio pogriješio i možda mu treba pomoć. Možda mu treba malo savjetovanja. U zatvoru? Je li zatvor savjetovanje? Ne, Bob. Zatvor je terapija. Julio, reci mi što se dogodilo, samo mi reci, jer upravo sam to vidjela. I samo želim znati što se dogodilo i zašto se dogodilo. Reci mi, dopusti mi da ti pomognem. Ovo radim već neko vrijeme. Dopusti mi da ti pomognem. Pa ako misliš da sam kriv, onda... Nisam rekla da si kriv ili nevin. Govorim ti ono što mi govore, ono što vidim vlastitim očima. Reci mi. Ti si pošten dečko. Nisi pokušao pobjeći od nas, nisi pokušao boriti se s nama i mislim da nisi htio nikome nauditi. I ja sam napravila nesreće i on je napravio nesreće. Svi smo bili u nesrećama, svi smo radili gluposti. Želim da mi kažeš... Bez obzira na sve, izgubit ću karijeru i vjerojatno završiti u zatvoru nakon večeras. Zašto se stalno vraćamo na to? Moja budućnost je u podučavanju. Znaš, nikad neću moći. Dobit ću otkaz odmah nakon ovoga. Ako večeras završim u zatvoru, dobit ću otkaz. I ne misliš da možeš izvući nešto pozitivno iz nečega što je negativno? Kao što sam ti rekla, pametan si, dečko. I ako nam dopustiš da ti pomognemo, to ne mora biti kraj svega. I... Tada imamo kazneni dosje. Julio. Ljudi griješe svaki dan. Dogodilo se, znamo jer smo gledali. Ovdje smo s razlogom, ne slučajno ili greškom. I sve je u Božjem planu, to je po njegovom naumu. Svi smo mi grešnici i nismo svi savršeni. Nastavi. Svi mi ne dosežemo mutnog čovjeka. Reci nam. Mogu li dobiti svog poslodavca? Ne kažem da jesam. Shvaćajući da mu je budućnost vjerojatno uništena, Soto odluči razgovarati sa svojim odvjetnikom. To znači da mu više ne mogu postavljati pitanja i intervju je gotov. U redu, nema problema. Julio Soto je optužen za jedno kazneno djelo nepristojnog ili razvratnog ponašanja i jedno kazneno djelo zlostavljanja maloljetnika. Soto je tražio dopuštenje za služenje vojske u inozemstvu, ali sudac je odbio zahtjev. Njegovo suđenje je više puta odgođeno.